što je ova ograda puna rupa i kao takva predstavlja jedan vrlo neefikasan štit protiv bilo kakvih napada i ovdje ima samo funkciju zapravo prikazivanja da se nešto radi, a zapravo sa nula rezultata. Takva je i Plenkovićeva borba protiv korupcije, puna rupa i zapravo ne služi ničemu. Da je tome tako, pokazuju svi pokušaji upotrebe njegovog, sada već možemo slobodno to reći, pokvarenog radara za kadar, gdje je ministre koje je morao zamijeniti, odnosno ministra kojeg je morao zamijeniti, zamijenio sa gospodinom Paladina, koji od prvog dana, od kada je došao, od prvog dana puni naslovnice novina, ne nažalost sa pitanjem obnove, jer o obnovi nije govorio zadnja tri tjedna, već sa svojim aferama, odnosno indicijama da je sudjelovao u određenim, pa moguće i kaznenim djelima koji spadaju u gospodarski kriminalitet. I zapravo cijeli njegov rad u posljednjih 3-4 tjedna svodi se samo i isključivo na njegovu obranu i obranu zapravo vlastitog lika i djela. Prije 15 minuta Plenković je izjavio da je odgovornost tog ministra da sam kaže šta je radio i kako je radio. Pa pitamo se gdje je onda odgovornost premijera koji ga je na tu funkciju postavio. Ima li on ikakvu odgovornost? Konstantno vodi vladu kao kancelarsku vladu, a kada dođe do pitanja njegove odgovornosti za te koje je postavio u tu vladu, tada se povlači i kaže to nije moja briga. Otprilike se čudi novinarskim pitanjima zašto bi se on trebao pravdati što je postavio Paladina za ministra obnove i prebacuje sve na njega, nek se on sam brani. To još jednom dokazuje da rekonstrukcija ove vlade nije moguća. Naš zahtjev za raspuštanjem parlamenta stavljen je tek kao 88. točka dnevnog reda nove sjednice koja započinje 20. travnja. Tek 88. Smatramo da bi trebala biti prva. I želim još nešto napomenuti. Koliko tolerantni koalicijske partnere premijer Plenković ima? Istolerirali su hapšenje Horvata. Istolerirali su i to da su još dva visoka vladina dužnosnika pod kaznenim prijavama, ministar Aladrović i potpredsjednik vlade Milošević. Istolerirali su i činjenicu da je jedna od ministrica izašla van sa time da joj se prijeti jer nije ugovorila posao tvrtci koja ima već dobro uhodane odnose sa HDZ-om. Toleriraju sada i to da novi ministar koji je tek došao je već pod teškom paljbom i medija i javnosti zbog mogućih malverzacija koje čini u svojoj prošlosti. A sada ti isti koalicijski partneri moraju tolerirati to da Plenković i njegovi ministri u ime vlade Republike Hrvatske šalju poruke kroz svoje izaslanike da je Republika Hrvatska utemeljena na NDH.